19. ožujak. Danas je blagdan Svetog Josipa, zaštitnika Karlovca i Hrvatske domovine. Na Strossmayerovom trgu ispred gradskog poglavarstva i gradskog muzeja možemo vidjeti uređene temelje crkve Svetog Josipa. Dao ju je izgraditi karlovački general grof Josip Herberstein, nešto prije 1680. od srušenog dvorca Zrinskih na Švarči, kao svoju grobnu kapelu. Crkva je bila vrlo skladno građena, tlocrtno u obliku rotunde. Nad kupolom je podignut mali zvonik koji se može vidjeti na starim prikazima Karlovca. No Karlovac je, zahvaljujući upornom radu danas pokojnog monsinjora Marijana Radanovića, ishodio dozvolu za gradnju danas nacionalnog svetišta Svetog Josipa na Dubovcu. Gradnja je otpočela 1965. godine prema projektu Josipe Sporer Mut, a poslije rušenja nekoliko crkava nakon Drugog svjetskog rata prva novosagrađena u Karlovcu. Mili je moj, Karlovkinje i Karlovčani. Ljeta gospodnjega 1843. 19. ožujka, ja zapisah. I Senja dobih 14. ovoga mjeseca list sa pitanjem od gospodina Jasenka kako ću da mi sakupljene peneze pošalje. I da mi je rado ovo učinio, uverio me. 16. mi se pak Babukić javi da ih on tekar 20 pred platitelja hima. Ajoj, vidim ja od peneza opet ništa. Ma pokrali mi ono malo, a kao da im treba. A kome više trijeba nego meni? Ma, nu da se ne sversi, roka više ne nada, kako je svaki put obično. Prošaste sam noći mnogo plakala. I danas je moja glava kao šupla. Ja samu sebe mučim. I duha si slabim. I nepokojne i dane i noći pravim. Joj, Bože moj, ti si još tu majke utrobi na mene prokletstvo nametnuo. A zašto? Ožujka 1914. Trgovačko-obrtna komora u Zagrebu javlja da se u Karlovcu formiralo društvo pod tvrtkom Hrvatsko-ugarska radionica za impregniranje DD u Karlovcu. Bavit će se impregniranjem drva za željeznice, za brzojavne stupove, kocki za taracanje, drva za gradnju mostova, lučkih gradnji. Temeljna glavnica poduzeća iznosit će 4 milijuna kruna. Poduzeće je po planu zapremalo 15 jutara zemlje, od čega mu je 11 jutara poklonila općina. Od općine je tvornica dobila i dozvolu da za vlastite potrebe izgradi prugu 3 km. Postrojenja za impregnaciju su bila na parni i električni pogon. 19. ožujka 1920. Josip Dvoržak Puba rođen je u Jajcu 19. ožujka 1920. Studirao je u Zagrebu i postao inženjer organizacije rada. Potkraj 1950. načelnik je za gospodarstvo Skupštine općine Karlovac, zatim postaje direktor tvornice kože i obuće Josip Kraš, potom direktor Velebita, tvornice trikotaže i popluna. Zaslužan je za izgradnju novih pogona na Dubovcu i modernizaciju tvornice. Dvoržak je umro u Karlovcu 16. siječnja 1986. Danas je Sveti Josip zaštitnik grada Karlovca, a i domovine Hrvatske. Karlovac je dobio tu čast da na Dubovcu ima nacionalno svetište Svetog Josipa. 92. Na Dubovac Svetom Josipu rado je dolazio uzoriti kardinal Franjo Kuharić. Uvijek svojim nadahnutim propovjedima razgalio je srca vjernika. Crkva nikad nije mogla primiti toliki broj vjernika koliko je došlo pokloniti se zaštitniku domovine i grada Karlovca. 94. U svojoj propovjedi uzoriti kardinal Franjo Kuharić svoju pozornost usmjerio je upravo prognanicima i izbjeglicama, te dodao: i zato je Bog objavio Josipu svoj plan, veliku tajnu utjelovljenja, i Josip vjeruje. Muž vjere. Muž povjerenja u Božju riječ,
u Božju istinitost i u Božju ljubav. Kako to priliči, crkva je bila prepuna vjernika, hodočasnika, pa i političara. Više od 60 godina svojim nastupima Karlovački vokalni oktet uveseljavao je svojim pjesmama obožavatelje ove vrste vokalne glazbe. Pogledajmo i poslušajmo pjesmu Čije je ono djevojče. Igra, igra, igra. Čije je ono, mori djevojče, što rano rani na vodu. Ono je moje djevojče, djevo, što rano radi na vodu. Ono je moje djevojče, djevo, što rano radi na vodu. Lijepa vada, bijele ruke, ima, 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 da me hoće zagrliti, zima, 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 zima. Čije je ono, mori djevojče, što rano rani na vodu. Ono je moje djevojče, djevo, što rano rani na vodu. Ono je moje djevojče, djevo, što rano radi na vodu. Lijepa mala medna usta, ima, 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 da me hoće poljubiti, s njima, s njima, s njima, s njima. Čije je ono, mori djevojče, što rano rani.